napisao Viru i Kapelicu. Mislite li da je riječ o šlamperaju ili o namjeri? Evo vi, evo što Sabor isto trebate dokazati, ispuniti imovinsku, hoće li tu biti problem? Pa neće, ja ću ispuniti svoju karticu vrlo precizno i bit će sve jasno. A što se tiče Grlića Radmana, očito čovjek ima puno posla, ko što vidimo da su to velebni uspjesi naše vanjske politike, pa onda malo sam ciničan sada, ali način kako on to radi i kako se kadrovira i koliko veleposlanstava čekaju ljudi na mjesta i taj nedogovor Banskih dvora i Pantovčaka, mislim da je to katastrofa. Da je to nešto što potapa ovo državu, mislim da je neodgovornost obostrana više na strani gospodina Plenkovića, koji ne želi uopće pričati sa Milanovićem, a jasno je kod dana da moraju se potpisati. Mislim, način da on njemu pošalje popis koji on želi i kaže da ovaj potpiše, to znamo da nikad nije bilo. I postoje pregovori kad se moraju saglasiti nekih lista.